Dobrodošli na ovu epizodu Booster Akademije danas imamo jednu gošću koju ne moram previše uh, najavljivati i objašnjavati. Ko je? Danas je s nama Žana-Marija Lalić. Dobrodošla. Dobro te našla. A zašto me ne treba najavljivati? Da baš me najavi. Danas je s nama Žana-Marija Lalić, ne, danas je s nama jedna posebna gošća koja je, osim što je fitness influencerica, poznata je pjevačica, pobjednica na Hrvatskom idolu, došla je do šestog, ili petog kruga u plesu sa zvijezdama i okay. e, bila je na tvoje lice zvuči poznato, ali ne znam koja, koje mjesto. <laughs> ti više znaš u meni nego ja sama. Znači nemam da. pojma ovo za tvoje lice zvuči. Ne, ovo pri... da, tis, je ples znači, koji je bio krug. Tako. Evo, vidiš? Ples sa zvijezdama, tvoje lice zvuče poznato ne i ne ti si prvi, ja mislim jedini pobjednik hrvatskog idola ako se ne varam. Mislim da nisam. Ili je bilo je bila još jedna emisija i pobjedio jedan dečko, mislim da se zove Patrik, nisam sigurna. Onako plav, ali on nije nastavio na kraju u glazbi i onda... Prošlo. Dora, ti si, to, ti si to, ajmo reći, unovčila. Ti si nakon toga, ovaj, tvoja karijera je... Pa gleda, se bavila glazbom i prije. Meni je to samo bilo onak, eto, zašto ne bi sad bila i tu? Prije toga sam u Njemačkoj bila i već sam imala svoj bend tako da... Če, ti si prije toga bila u Njemačkoj? Jesam, da, da, da. Dakle... Zašto? Kao kojim razlog, koji je razlog? Živjeti? Sam živjeti malo u Njemačkoj. <laughs> Mislim, završila sam ovdje faks i onda sam skužila u nekom trenutku da eto jedan prot kako živjeti u Njemačkoj. Čekaj, sa, koliko godina si ti bila na tom hrvatskom idolu? 22 ili 3. 22 ili dvije Da, ajmo tako. I ok, onda si osvojila to i kako se onda život dalje razvio? Pa bilo je dosta hektično u početku, znaš, jer onako kad te strefi ta nekakva e, instant pozornost, mm. e, ono malo arrogantno reći slava, ali da, slava je ono... Pa je, mislim, to je te, slava u prvom smislu te riječi. To te, gledate dosta onako mlađe ekipe klinaca, oni su onako naj, najiskreniji fanovi, tako da mi je tada tih prvih, ne znam, par godina e, bilo uvijek nekako... Uvijek bi se šokirala kad dođem negdje na kavu pa mi je ono dođe 20 klinaca, ano. ali evo sad su se očito, ti klinci su narasli. Ne, ne, ti nisi svjesna, ja te ja te ovo moram reći, znači ti nisi svjesna, znači vi ste bili na one večeri sa Jim Bimom uh, kad smo imali kao team building i ti si bila objavila story gdje smo mi svi bili zajedno na tom team buildingu i ovaj, je bio selfie, bili smo ja, ti, ne znam koji još sve bilo s nama, cijela ekipa bila više manje, svi koji smo bili tamo i moj DM nakon toga, mojih, mojih frendova, Nemoj, kao nemoj sad, nemoj Sažana Alici, znači meni su ti likovi od 28 godina doslovno pisali okay. Molim te ako je ikad kao igdje opet vidiš, molim te pozdraviju kao ja sam njen najjači fan. Da se počela crve Ja se, ja sad mislim, ok, kao cura ti je ono zgodna, kao šta, ti sad me za to. Kao, ne, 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 ja sam kao legit njen fan, kao ja žena Lalić, kao pratim od ne znam kad. Kao, tako da imaš znači ti to, mušku odraslu van fan je, bazu. Ovaj. Da, ali, znači ali... ti deški koji su sad odrasli, ajde. Ali jako su, jako su, ovaj, uh, uh, zaluđeni tom, kao... Žana uh, Marie Lalić, znaš ono. I don't want it any other way. <laughs> da, tak da, tak da imaš čvrstu fan bazu, Ajde, neka, znači, tvoj DM samo. Da, moj DM, taj <laughs> da. koncert negdje, ja nisam baš sigur da... Može, ja ću staviti, ja ću uvijem ja svima DM-u poslati, skupit će ih 300. za PR-a, sve što trebaš napraviti je objaviti selfie. Tako? Da, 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 samo selfie za stovom u hoće će vidjeti Žanu, Žana radi ovaj Dogovoreno. Dajte mi reci, na tom hrvatskom, počnemo od početka, na tom hrvatskom idolu, kako ti je to bilo iskustva, zašto si se uopće ti ja to prijavila? Jo, znaš šta, uvijek svi kažu kao nagovorio me friend, nagovorila me vrendica, ali zapravo vrendica mi je rekla, e, taj dan, znam da je bila nekakva audicija u Splitu, a ja kako dugo spavam, evo i danas sam kod tebe kasnila, um, ona je rekla, nadam se da si budna, znači dobila sam poruku u sedam ujutro i ideš na taj casting, kao, ja onak, ne se meni treba sat vremena do Splita i nekako sam se dovukla, zakasnila sam šest sati na, na taj casting, eto, prošla i, znaš, ono, jedna stvar je vodila drugo I eto tako ipak Kao, Malo je onak random bilo ne? Ni... Malo je bilo random da zato što um, Ne znam Nikad ne znaš kad nešto krene Tek pogotovo u Hrvatskoj kad krene neka emisija Koliko zapravo od toga imaš benefita Koliko zapravo gubiš vremena I... Ali evo na kraju se ispostavilo da je bilo super iskustvo Zanimljivo iskustvo Ali naravno da taj ono veliki nekakav odjek, instant te mm. popularnosti, e, ima svojih i prednosti i mana. Tako da trebalo se snaći u svemu tome, trebalo se priviknuti na svu tu pozornost e, i naravno ima ovako super ljudi kao u DM-u, razumiješ, ali ima i ljudi koji... Znači, u mom dijemu, pa nisu recimo tako ugodni, tako sve stvari s kojima se ono, ljudi moraju naučiti nositi. Znači, neki ljudi vani imaju psihijatra za to. Da, e, da, da. da. <laughs> pa dobro, da, mislim, ti si u to vrijeme, ja sam, ja sam gledao između ostalog tu emisiju. Ja... Skidal? Da. To... Čekaj, ti si bio na planeti Zemlji tad, ono, bio si rođen. Ja imam 20 godina. Oh my god, okej, okay, pa dobro, dobro. Ja sam bio, da, imao. svoje godine. <laughs> da, da, hvala, ti isto. <laughs> ovo, ali da, bila si jako popularna među mojom uh, generacijom, kao, uh, bila, uh, ono, između ostalog i osvojila si. Okay. ali ovaj znam da si imala fanove samo ću tako to reći dobro o, tak da tako ovaj, da vjerujem da je bilo dobro iskustvo ali ono što me zanima je koliko ti je to donijelo neko, šta misliš koliko je to bilo zaslužno za neki napredak u tvojoj karijeri dalje rekla si da si prije isto ovaj, pjevala u nekom bendu da prije sam pjevala ali nije to bilo profesionalno nisam imala svoje autorske pjesme jesam je, imala par nekakvih izdanja u njemačkoj ali to, evo, do Hrvata nikad nije ni došlo, uh, malo nema veze, ali naravno... Čak pjevala si na, na kojem jeziku? Na engleskom. Na engleskom, englesko, okay. Imali smo tako neke, čak neke EDM ovaj, pokušaje, što je bilo meni skroz cute, ali drugačije je to kad imaš priliku za imati svoj prvi album. Znači, definitivno pobjeda na idolu ti donese nekakav ugovor za nekakav album, međutim kasnije kad sam ja stvarno htjela nekako se izrazit na svoj način, kroz svoj neki žanr glazbe na koji ja zabrijem u datom trenutku, znači ja kad na nešto zabrijem, ja onda moram ići tim putem, znači nema holdbackanja mene, znači to ne mm. postoji i <laughs> sad najveći problem je što kad ti sklopiš ugovor nakon takvog jednog šoa to je ugovor koji je na dugo godina i ne možeš sad ti samo onak... A oni te određuju smjer. ...prstima, dati nogu i krenuti dalje. Da, da, da. <laughs> Možeš stvarno... Um, ja, se smije i... znati na koliko godina te vežu? Pa tada je bilo pet godina, međutim onda smo mi Dosta. produžili zato što kao, eto, imala sam stvarno dobru ponudu od njih i oni su pristali na ono kao što ja želim raditi dalje. Je. Ali na kraju kad sam ja snimila taj rock album sa ali Malsima, druga vrsta, i kad su oni to čuli su shvatili da to nije baš tako komercijalno kako su oni očekivali da će to biti od mene, jel? Mm -hmm. I onda je tu bilo dosta, dosta obaj, problema. Mislim, čak su oni izdali taj album, ali onako, kasnije je dosta štekalo, tako da smo Žani Mals i ja morali tražiti... Uh, Malsi. Da, Dobro ime za fanove. Oh, yeah. Não, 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 já animou, se viu o meu não, não, Ja sam se u biti na, na Facebooku, jedan prijatelj me stalo zvala ti si Žanimal, ti si Žanimal sa ž, jel? I, ovaj, I onda sam se jednom tako iz Afrikaansije čiste na Facebooku, tada dok se još ja imala privatni Facebook profil, nazvala malo samo ono sa J apostrof animal, kao eto je to je cool. I onda sam skužila da me ljudi stvarno počinju tako zvat. i kad... Zakačilo se. Zakačilo se, da. I onda kad smo smišljali ime benda, uh, imali smo tako loša, loše prijedloge, Znaš što kad popušavaš zamisliti ime rock benda, mm. ja, ja sam sad, je bilo tu mač. Ja sam sad nedavno smišljao ime za, ne, za, neki svoj projekt i mogu ti reći da od svega što sam za taj projekt morao smisliti, ime mi bi je bilo najteže. Je, yeah, je. Yeah. Ime je užasno, smišljao za bilo šta. Da to, to te obilježavam cijeli život. Da, timok, da. Yeah. <laughs> ali dobro, evo ja sam na kraju rekla, ajde, budimo onda žanima, ali spožanima, ali nek bude tako. I evo na kraju stvarno su ljudi zavoljeli to. Čak, Ajme, Majko, sjećam se na ovu show što si rekao, nije ples sa zvijezdama, no kasnije je bilo pjev... Tvoje lice zvuči poznat. Ne, pjevanje sa zvijezdama, isto ovaj, HRT. Uh, sjećam se tamo da sam prvi put upoznala onako malo bolje Dina Jevusića, a on ima band Animal Drive. I onda je on ja sam ložavao tvoj band, i slušam tvoj album Druga vrsta, znam, sve pjesme mi je ja onako, wow, Tako da ja vidim da to Žanimovs nije bilo tako loše čim je dalo i... Pa zvučno je, znaš, zvučno je. inspiraciju, evo ga, gdje ga je sada? Pa da, on je otišao Da, Dino, mama is proud, mama is proud. Pa da, da, znači onda uh, imala si, svi znamo ono, uh, da si imala tu neku veliku, veliku pjažu karijeru i ok, bila si 5 godina pod tom uh, diskografijom predposta za koju si potpisala. Jukaj. Jesi li sad opet pod nekom diskografijom ili si independent, uh, kako to sad funkcionira? Pa znaš šta? Uh, već dugo dugo surađujem sa Menartom, uh -huh. uh, ali oni su onako dosta fleksibilni i nekako došla sam kod njih, uh, već sam imala nekakav iza sebe background i oni su bili puno fleksibilni bili su svjesni stanja na tržištu i Znaš, ja sam ulagala u biti, imam svoju produkciju, svoj studio, tako da sam ja ulagala... imaš sve, ima sve doma, in-house. Da, ja sam jednostavno shvatila, ok, radit ću sve sama, i spotove, i produkciju, tako da ono, nema potrebe da ja sad podliježem nekakvim dugometražnim ugovorima, nego kad daš nekome gotov proizvod koji ne moraju praktički ništa platiti, onda na neki način možeš i imati sebi fleksibilnije uvjete, tako da sam ja to sebi tako malo... Koliko si ti samo održio o tome svemu, što se tiče, recimo, pišeš sama tekstove, ko ti radi muziku, ko ti radi bitove, mix master, jel' si... Samo održiva, kako to zaučit. Pa gle, naravno... Mislim oko te muzike kao, ti možeš ti praktički taj cijeli proizvod sama izbaciš. Pa ne, produkciju ne radim sama, evo produkciju radio Joshua Max znam dugo godina. A prije toga sam imala producente, recimo dok sam bila sa Žanima, ali sam isto pisala svoje stvari, ali producirao me Dejan Orešković, njega obožavam i Igor Ivanović, znači njih dvojica su mi producirali cijeli album, a moji dečki su usvirali, jel? Ali na kraju, evo kad sam se odselila iz Zagreba i malo se udaljila, nisam se ja udaljila od tog roka u duši, ali životne obaveze, znaš ono, Um, dijete, trudnoća, ne možeš sad baš skakati po Imam između ostalog i to pitanje ovdje, uh, jesi li se, mislim, malo je dalje u, u podcastu trebalo biti, ali kad sam već ovdje, ne koliko si se morala, uh, recimo, zbog obitelji odreći ka u karijeri i jesi li se uopće morala, uh, pošto je, ono, krene uh, muž, dijete, krene taj neki obiteljski život, jel ti je to oduzelo puno od karijere? Pa naravno da mi je oduzelo, znači sama ta trudnoća i još godinu dana poslije, ako ne i dvije, sam bila totalno out, psihofizički, tako da je teško takav naš ono, doć i gorita Ono. A ti moraš stvarno imat nekakvu energiju koju trebaš spojiti pozitivno. Tako da sam se ja povukla. Evo, žao mi je što je to baš se desilo m, nakon sedam godina sa, sa Žanimalsima jer mi je to bila ona super, super, super faza. Ali nema veze. Onda nakon te tri godine počela jedna nova faza, isto autorska, isto sam radila pjesme, ali evo sad mi je Bitove producirao e, Joshua e, i napravili smo svoj kućni studio, tako da i snimala svoje spotove, naravno. ja se recimo znam snimiti spot, mogla bi snimiti ono, bilo će i spot, držati si Snimaš kapiru, spotove? Gimbal sve znam, znam montirati, znam pa, sve. E, samo mi te ne da, e, Pa to je bila moja poanta, znači da jesi samo održiva. Ako do, ti doslovno od muzike do spota možeš samo napraviti. E, Praktički, mu... ok, uz malu pomoć naravno. Da, da, ja mogu sve sama napraviti i najčešće volim sve sama napraviti jer sam užasni perfekcionist i još sam djevica po horoskopu, koliko u horoskop to onak još sa tim perfekcionis karakterom je ubojita kombinacija tako da ja ono inzistiram na tome da radim stvari sama iako mi se tako ne da iako e, toliko vremena na to izgubim tako da morat ću, mora ću počet unemljivati druge ljude da obrađuju moja videa e, ili ne znam ali za produkciju sam ja naravno otvorena i za, i za druge ljude evo sad Uh, sa Safajom sam počela nešto surađivati, s njim sam surađivala prošle godine na ovoj pjesmi Dugo. On je i songwriter, naravno, a ima i svoju uh, ekipu koja radi produkciju, ali bože moj, ja svaki dan dobijem neki bit u inbox od razno raznih producenata, tako da evo nikad sam... vaši tekstove? Dobro mi tekstove, ali tekstu... Ali više voliš svoje. Da, više volim svoje ili, evo, ili moje ili Fajo. Um, ali mislim, da, naravno, kad bi me neki tekst baš pogodio da je to mm. to, onda why not? Ja imam jednog prijatelja koji je novi u industriji, isto je izvođač ovaj, i u njegovoj glavi je ako ne pišeš svoje tekstove, nisi umjetnik, kao nisi izvođač. Tako da zato te pitam ovaj... Eh, Jel si, si istog mišljenja ili ovaj, imaš neko Mislim, nisi, nisi sigurno ista vrsta izvođača. Za mene kad kažeš riječ artist, uh, artist mora nekako se izražavati. Ne samo, mm. uh, nisi artist naravno ako ne pišeš svoje stvari, nego si onda samo singer, samo si, da, privač, ja. samo si performer. Um, a artist si onda ako imaš nešto reći da to kažeš da u formi te, da, možda sam krivo rekao, kao jesi izvođač, ali nisi kao umjetnik, tako tak je nekako on to formulira, okay, kao izvođač si, ali nisi umjetnik. Da, gledam glazbu kao umjetnost, znači ako imaš nešto reći u formi glazbene umjetnosti, ti onda moraš zadati mm. to o čemu ćeš pričati i, i reći svoje mišljenje o tome i da. emocije o tome. Mislim, što se me tiče... ovo kak ti pijaš kak ljudi pjevaju i piše tekstove, meni je to su umjetnost meni je to sve abstraktno i ono kao netko zna jako dobro pjevati ili netko zna pisati. Ili ti znaš pijevat. Ja sam imao sve ove, kako bi to rekao, avanturice gdje sam izašao malo kao e, neke te trap stvari raditi gluposti, ali ja sam iz YouTube-a pa je to relativno normalno da uđeš malo. Aha. Mala muzika, pa malo YouTube, pa malo ovo, malo ono. Znači, tebi se sve oprašta. A meni kad promijenim glazbeni žan, odma mi svi ono zamjeraju. Da. Znači, trebam biti YouTuber i mogu šta hoću. A nije mi se oprostilo. Znači, ubili smo u komentarima. Znači, jel, bilo je vaš kaos. Aj, znači, ono, autotune, ovo, ono. Ovo je bilo. Da, mene su, mene su satrali u komentarima. dosta svak čitam i se sa si, šta, a jel. Šta, autotune? Ma sve je živo. To je bio zamisli si, ono, generišo trep trap stvar, ja sam da, korist, trap stvar bez autotuna, to ne bi bilo to. To, znači, to, to je ne istina. da jednostavno nekad neke efekte moraš koristiti. Jel, jel, jel ti imaš neke e, aspiracije otići u otiću taj trap? E, ili otići ovaj neki moderni sad taj zvuk koji sad rade, koji radi ekipa na sceni? Why not? Znači... Jer vidio sam da si izbacila sad ovu zadnju pjesmu prije dva tjedna. Da, to sam ja. I malo je, ajmo reći, otišlo u tom smjeru. Ima malo, ima. O, Otišlo malo. u tom smjeru. Um, a znaš šta, ja stvarno volim slušati sve žanrove glazbe. Znači, za svaki mood mi je nešto. Evo, jedino što u životu nisam slušala je rege. To mi je pre onako... Pre opuštene. Pre laid back. Trebalo bi previše popušiti trave, a to nisam nikad ni probala u životu. Da bi slušala... Baš nikad. E, nikad, nikad, nikad. Užas, ali eto, mislim, nije užas, ali dobro, jednostavno... Ja sam ti paranojična, znaš, pa... On... Da, ja, ja sam isto to te razumijem. U sebe kako će to reagirati, tako da bolje ne. Apsolutno te razumijem. Znači, znači, ipak malo ide u tom smjeru sad. Pa malo je, malo je ova pisma otišla u tom smjeru, ali evo, ne mojom ni zaslugom ni krivicom, nego evo, dobila sam taj bit i taj refren, u biti refren je napravio Joshua, ja sam napravila kitice. Ovaj put je bilo baš ono kolaboracija, nisam kompletan tekst napravila sama, nego je jedan dijeliš teksta došao meni, pa onda na meni bilo kad ću ja izroditi ovaj ostatak priče i evo čekala sam pravi moment. A koliko sam skužio ti Joshua ste dosta ubitačna kombinacija, vaši svi projekti zapravo jako dobro prođu. Pa evo hvala ti, drago mi Mislim, ne, to je ono te... što, sam ja skužio po, po vidima, koje sam ja gledao i po komentare Ja sam dosta ovak baba, ja volim znaš, uč, dosta u dubiozu i, i to sve proučit. I koliko sam skužio da ti Joshua baš radite projekte koje se ljudima sviđaju. Pa mi smo uvijek bili što se toga tiče um, dobar tim jer smo imamo slične kreativne umove skoro iste ali slične i onda baš to što si malo rekao da li si self sufficient jel nisam mm. Ja čak i kad mogu sve napraviti sama, užasno ti je bitno imati još mozgova u priči. Mm. Recimo, meni sad zadnjih deset godina stvarno mi fali band, mm. fali mi više ljudi, da s njima nekako ono brainstormam u stvarima, da s njima osjetim stvari, da s njima doživim neke stvari i onda automatski i kompletan content, bio to content za soc socijalne mreže ili to bio... Uh, novi album, sve to drugačije zvuči nego kad se ti sam i sad onak sam sve možeš. Mm -hmm. Znači, užasno je bitno ovaj, imati da, dobar... Da, ideju od nekoga ko možda može biti onak objektivno mišljenje. Da, jer ona, uh, jer ljudi se često onak ožene za svoju umjetnost tu i neku ideju, da tek dok ti netko kaže drugu perspektivu, shvatiš aha, možda ovo fakat... Da, da, da. Mm. Vidiš, ja nemam taj problem da se oženim za svoju ideju, ja sam dosta samokritična mm. i onda baš šta god napravim nekako, više volim čuti pet mišljenja. Mm. više volim da mi neko kaže, ajde probaj ovdje ovaj drugačiji ton otpirati. Znači, ono, bilo bi najsretnija da mi neko stalno govori šta trebam raditi i onda ja od toga da napravim svoju veri. To sam ti vidio, ovaj, story sam ti jučer gledao, odgovarala si na pitanja i rekla si kao za treninge, kao ne mogu ja to, volim kad mi neko kaže šta da radim točno u treningu, kao ne da se ja tu nešto ozljedim, pa kao da. ja tu gledam vježe pa se još i ozljedim. Kao, jel generalno u životu voliš da ti netko više da, da neki pravac u kojem da ideš ili si, mislim po ovom što sad rekla, očito to ti je možda draži način, ili si onak malo tvrdoglava ideš jednak, svojim putem. Pa podvojeno. Nekad volim da me se usmjeri, a ja nekad volim ići svojim putem, ali kad ja e, odlučim ići svojim putem, onda ne volim sad da mi neko tu nešto sugerira šta će ti to, ne valja. No. to. Recimo roditelji, oni ne razumiju ovaj da moraš svaki dan ići u kao kako to. Ne. A što se tiče tih vježbi, znači da, komentar je bio fascinantan, da kao zašto uvijek radim iste vježbe? Pa mislim... Um, da, jedino nas da zapravo i trebaš raditi uvijek iste pan, vježbe. Pa trebaš raditi uvijek iste vježbe da bi to sa godinama, mjesecima, desetljećima urodilo nekim plodom, jel? To je repetativna... S ja imam borbe kao stara. Ljudi svo... stalno hoće nove vježbe, ali doslovno imaš onak set od 30 vježbi maks koje funkcioniraju i to je to. Sve dalje višak. Znaš što, ja kada vidim šta sve ljudi izmišljaju na tom Instagramu i mrežama, koje sve nove vježbe, znači ono, točno vidiš da stvarno nema potrebe da sad ona to radi s gumom ili sa nekom sajmu. No je može jednostavno stati na smeti to odraditi ili, ne znam, uzeti šipku i to odraditi. Ali to se sve radi upravo radi publiku, da to publici bude interesantno. Ali ta publika koja sjedi i gleda te vježbe, to nije publika koja provodi dva sata u teretani. To je Da komentar takve publike na to da ja imam stalno jedne te iste vježbe, me samo može nasmijati. Evo, navelo me na to da um, ono, basim pošelicu na... Ali evo kad smo otišli u tu neku digresiju fitnessa, to nam je sljedeća tema. Ono što mene zanima, kako si ti zapravo ušla taj fitness i očito da ljudima je stalo do tvog mišljenja vezano uz fitness i e, zapravo kako si ti od jedne glazbenice, pjevačice, e, tekstopisca došla do toga da se baviš i fitnessom. Pa ja, ja sam se možda prije bavila fitnessom. Ne, neko... Aha, to je bilo prije. Ja sam, nisam se bavila profesionalno, ali sjećam se o, još od srednje škole sam prvi put krenula u žim i trenirati. Sjećam se da je to bio privatni žim jednog mog prijatelja i to je izgledalo baš onako rough, ali je bilo zabavno učiti na taj način. I onda, evo, naravno, kad dođeš u malo veću teretanu i tako dalje, to se puno drugačije izgleda, ali dugo, dugo godina me to zanima, evo, sjećam se uvijek sam ono listala te muscle magazines u doba Roni Kolmana kad je žari. I taj sam story je, ali Ne znam, ja stvarno volim Volim raditi na sebi, volim vidjeti nabildano tijelo, volim, cijenim to, to respektiram prije svega, nije sad ono, isuse, wow, znaš, nego respektiram uh, kad se neko tako može nečem posvetiti i ostati ustrajan u tome. I nekako to je mene povuklo kad sam skužila koliko to meni daje energije i ono goriva u životu, držala sam se toga. Ali evo, prije nije bilo, bilo toliko društvenih mreža, tako da nije bilo toliko da se sad snimamo u tereta Da, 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 nije se vidjelo da, da treniraš. Da, da. O, nije se pokazivala taj dio sebe. Apsolutno. Ovaj, uh, znači, ti onda je relativno clean živiš, kao generalno si jako clean, ono, ne piješ alkohol, koliko se treniraš, koliko se zdravo hraniš. Jel ja paziš baš puno na prehranu ili je ono kao malo paziš, malo tu, tu i tamo prekoračiš neke stvari? Pa definitivno ne pazim full, ali volim, više volim jesti stvari koje imaju proteine, više volim jesti ono zrnati sir, piletinu, ne znam, sve to što kao treba jesti, rižu, jaja, to mi paše, ta hrana mi onako, osjećam se lagano kad ju jedem, tako da kad biram i kad kuham nešto za sebe, to napravim, naravno da kad sam vani negdje, da neću sad se libiti naručiti nekakve njoki četiri sira, ako mi je baš gušt, ali to mi teško pada, tako da ne jedem to često. Jedini baš grijeh koji imam što se prehrane tiče je onak litre i litre kave i to ono kaos uh, i na... Znači kofein je tvoj porok. Kofein mora bit Energetska pića, čokolada, znači mi. ono slatko Nekad mi se zna desit onak žuta minuta u tri ujutro jer imam bio takav da mi. sam budna to pet Tako da znaš ali neću sad u tri Kad, kad se budiš? Obično <laughs> U jedan. U <laughs> To je bio ritama. Od i ja. je ja ti se ne mogu... pa Ja ti se ne mogu smijati. Ja sam... Ja generalno isto imam takav sličan bio ritam. U zadnje vrijeme sam se malo popravio. Ali tako da te razumijem. Što se te... Znači baš svi kritizirat sam to rekla do jedan. Ali ljeto je. Ljudi, djeti me nije išlo u školu tako da sam spavala. Uh, dokle sam mogla i ona je isto spavala tako sa mnom i bile smo malo... Pa njoj je še, super onda, da, da ona no, može bilo spavali. nam je baš dobro jer ljeti je stvarno prevruće za bit budan uopće po danu, tako da ono po noći više nekako živimo. Ali evo, sad se prešaltavam, počela je škola, hvala Bogu, prvi tjedan škole je bio poslje podne, uh, a prvi dan škole je bio ujutro, taj... Tu noć nisam uopće spavala, samo samo onak. Gledala Netflix koji, prv... koji je razred? Drugi. Drugi? Aha, dobro, već je drugi razred. Znači sad već imate iskustvo sa školom. Pa da, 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 prvi razred je bio onako, lovili smo se, ali ja sam uvijek polila školu, znaš, strašno. I ona voli školu, tako da evo, tu imamo tu neku poveznicu i super mi je recimo što voli matematiku. Voli matematiku, to, A, da, to da, mi je isto nešto abstraktno u mojoj glavi. To, mi voli... Ja uvijek imala problem u životu sa, da se fokusira na nešto ili znaš, kad moraš nešto nabubat, naučit napamet njoj više idu stvari kao tipa sluh za jezike, nešto što čuje i ostane joj ili nešto što jednom kad skužiš ide ti, a to je definitivno matematika i tako ne znam likovni, glasbeni, to ide super, ali matematika nam Ja sam u tebi čuo jedan, ja ne bi ga nazvao trač, rekao bi kao jedan fun fact. O, ti može, samo mi nema Ti mi sad to potvrdi ili nemoj, ali iz jednog izvora sam čuo koji ja smatram generalno dosta uh, poznanim jer je da si ti članica mense. Dobro, u redu. Da imaš IQ, ćeš... da imaš IQ ne znam sto i ne znam koliko ono. Znaš šta, ja stvarno ne volim o tome pričat. Ja sam jer... čuo tu informaciju, ja sam Tako bio... Tako da ja sebi zez... kažem, svi, svi će, će biti t... kao je, da, Jasna. I to će biti naslov u svim člancima, ispošće sad, evo ja došla, ja govorim kako sam ja, ne znam, lumen evo, ne ja te evo iskreno pitam jer mene zanima jer sam ja to čuo iz dosta pouzdanog izvora iz muzičkog svijeta da, da. kao i jako pouzdani izvor bar po mom mišljenju je, je ali ja se stvarno nisam sama išla tome podvrgavati, nego je to bio nekakav fora članak za jedan magazin tada i zvao me taj jedan fotograf kao, ajme imamo nekakvu dobru foru, radimo, da li su lijepe žene pametne, jel? I onda su tu bile, ne znam, Miss Hrvatske, najboljama neka Hrvatske, bile su sve uglavnom žene koje su u modelingu i evo ja sam bila jedina pjevačica, kajde, molim te, ti si nam jedina pjevačica ovaj, koja nam nekako spada u tu kategoriju i ja onak, naravno to mi je bio kompliment, kao hvala na komplimentu, sve ću napraviti, <laughs> i onda ovaj, sam riješila taj test skupa sa svim tim curama. Znam da je bila tad neka naslovnica, sve smo bile onako nas 5-6 i sad neko je htio ovaj, revealati svoj IQ, neko nije, evo ja nisam imala s tim problem, ali evo ispalo je da sam dobro prošla i onda su mi dali iskaznicu. Da. Ja nažalost nisam otišla na niti jedno okupljanje. A se smije znat koliko je bio, koji je broj bio? Pa ta, Znači imaš kao nekakva dva ispita, jel? Prvi ispit ti Um, može samo odrediti do 156 si, Tako su mi bili rekli. Ako si iznad to, iznad 156, moraš ići na taj A, drugi okay. da vidiš koliko je kao, koliko si je zapravo, jel? I ispalo da sam ja kao po tome 156, kao nekakav taj maksimum, ali ovaj, i kao ponudili su mi da dođem na drugo testiranje. Ja sam rekla je to ono potrebno za članak, oni su rekli da nije potrebno, tako sam rekla ne bi ne bi išla na... Test. Probila si granice i rekla... Ne, si, ne, ne, ne. ne bi, da šta, bi da sam došla na druku i nisam se naspavala ili... Da, istrovna, na ne. ne, iskreno, ja bi, ja bi napravio istu stvar kao ti. Ja da sam uspio ovo Dok, postići, ne. ja bi rekao, ok, ne, hvala. Vi se sad mislite, je li 156 ili 180? Ti niko teoretski sad ne znao, ali ja. ti si u tom rasponu sad. Da, evo sad da me pitaš da li bi otišla na test, ja stvarno ne je <laughs> stvarno. mi je 156 i ovaj, ne bih htjela se igrati sa svim. Da, leta. ako neko pokupi ovo, članak Žana Marila članica Mense. Je, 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 to je istina, ali znaš šta, nije, nisam uplaćivala članarinu za <laughs> te godine, sam zaboravila, zaboravila struju platiti, a na ne članarstvo u mesi, ali stvarno mi volila jedan dan, evo, kad budem imala vremena u životu i nađem se u Zagrebu, stvarno upoznati te ljude u Hrvatskoj koji su član, članovi Uh, Meni mm. se malo porazgovarate čisto evo nekad, da, znaš ono, kad znaš... Da, razgovaraš s nekim na svojoj razini, a ne ovako tu na podcastu. Još to je tako umišljeno <laughs> za reći, uh, ali ne, ne mislim na svojoj razini, mislim da poslušaš ja. uh, ljudi koji ne ovise o tom logičkom mm -hmm. IQ, znači logički IQ i ono šta ti, kakav si karakter u životu. A mislim, gle, ako ćemo gledati po nekom generalnom životnom uspjehu, svako si tu negdje, kao... Uh, držim se, držim se. Držiš se, držiš se dobro. Držim se. Da, ne, nekad ti kad previše razmišljaš, naravno da si overthinker, jel? Ja? previše razmišljaš, onda te to zna i zakočiti u nekim stvarima, ne odeš na neke stvari, razviš neke strahove, recimo ja sam razvila strah od letenja, pa onda ne znam, odbila sam par puta tipa trip na Tajland dva tjedna sa jednim brendom, jer eto nisam mogla povesti svoju obitelj, pa mi je to bilo ono, mm. Ali evo, ne znam šta radim na tome. E, prošlogodišnja odluka za novu godinu mi je bila da se stvarno moram malo otvoriti, da moram i izaći vani i otputovati i živjeti život. Jer stvarno ono samo stajati doma strahovati i biti isključivo ono family. E, moraš moći sve. Ako možeš Jennifer Lopez, mogu i ja. <laughs> samo što nema tada ja nemam, ali nema veze. Ja mogu sve. Može vrijeme da ih nabaviš. Tek nabavim. Da. Znaš što, imam jako dobru prijateljicu koju um, moja gabica voli, ona se zove Louise e, i ona mi stvarno dosta vremena i bude tu kod mm. nas, ona inače živi u UK-u, ali bude dosta vremena tu kod nas, tako da evo, imam na neki način... Ispomoć nekakvu Tu i tamo pomoć, evo Louise je baš sad tu, pa zato mm. sam mogla doći do Zagreba da. i evo ovdje kod tebe. Da, hvala. kako regan se zove? Louise. Luji, hvala Luiz što si pričuvala da možemo odraditi ovaj da, podcast. Spran ću ćemo, invoice, da, ja, ti poslati pismene. Poslat ćemo, pošalji invoice na Jim Beam, rešit to. <laughs> Ove, kad smo već kod te teme ljepote, IQ-a, sad ćemo smo se otočiti na tu tvoju ljepotu i mene, ono što mene zanima toga svega, je li tebi u tvojoj karijeri, je li ti je ikad smetalo Uh, pošto su mediji puno potencirali kako se ti najljepša Hrvatica, kako se puno potencirala ta priča kod tvoje depote, jel ti ikad to smetalo što ti je možda to u jednom trenutku uh, potencijalno, ajmo, ajmo reći, oduzelo više pažnje nego ljudima nego tvoje samo pjevanje? A znaš što to je normalno, ljudi, ljudi su vizualni i to je nešto što prvo doživiš, jel, kod osobe i naravno u početku nekad ti smeta, jel, zašto neko nije primijetio pjesmu, samo primijetio vizual, ali kasnije je sa nekakvom zrelošću shvatiš da jednostavno moraš im at e, sve to i samu sebe i ljudsku prirodu, razumiješ naravno da će e, svak e, prokomentirat, pogledat... I lijepu ženu i lijepu muškarca, Mislim, individualno, tko je kome lijep, jel? Nisam ni ja svakome, ono, top, jel? Ali... Um, da, budu ono, znaš, ono, klasične priče. Ma, ona je lijepa, ne zna pjevati. Znaš, ono, ma, ona je poznata jer je lijepa, a ne zna pjevati. Znaš, The ono... Klasične <injublike> priče. Jel ti ikad to smetalo? I, ja, sad, ili si im rejsela odmah to? Ima da ja sad, ne znam, nekakvi, ono, ne znam, ni ja, da se izobličim, onda bi im to bio problem, mm. znaš, onda, ne znam najviše volim ove što, što su ageisti, što broje godine, znaš, pa onda kao ne smiješ obući to i to, ako si, ne znam, iznad 30 <guljivati> već, znači već iznad 30 si ovaj. Ali e vjeruješ da se meni to počelo u životu događati? Ja sam 29 godina, sad ću 30 i već su je počeli u o, ono 30, ne možeš baš ovo više. Znači granica se spušta. Da, ono, neke stvari kao, tipa kod snimanja, takvih gluposti kao u još 30 godina to ćeš raditi kao. Meni osobno u glavi nikad, nikad nisam nikakve barijere, ali kao ja, ja sam tek sad počeo shvaćati koliko ljudi stvarno, kao fakati mi ono... A šta ti recimo zamjeraju? baš me zanima ovako kao u muškarcu, šta zamjeraju čovjeku sa 29 godina, da, šta ne smije? Evo, recimo zamjeraju ti konkretno samo snimanje na TikToku. Imaš 30 godina i snimaš na TikToku. Oh my god. Kao, ne oh god. svi, ali nađu se ljudi, kao... Da. Ono kao, isu se ima, i to baš vidim i kod drugih influencera, i kod, čak i kod strane, gdje ljudi pišu kao, kao ha ha ha, zamisli da imaš 30 godina i radiš ovo. Ja ti ne volim state of mind koji je limitirajući. Znači, bilo ko ko ti kaže nemoj raditi ovo, onak izvoli se baviti sam sa sobom i radi šta god hoćeš, live and let live. Znači, ja takve ljude uopće ne slušam i takve komentare ne slušam i ne dozvoljavam da dođu do mene. A kad smo kod TikToka, kao to je, ajmo reći, najnovija nekakva uh, mreža, ali Šta sam ja sve na tom TikToku vidjela i koji profili imaju milijunske followere. Mm. Uh, Tipa evo, neki dan sam naletjela stvarno super profila ja umirem od smijeha s njima. Likovi se zovu, znači njihov username je The Old Gaze. A, znači. Zna. su, e, mislim, ko njima brani i oni imaju i sponzorstva da, i da, da. žive ljudi od toga. Evo, zato te Iba pitam, zato te pitam, jer znam da uh, generalno na žene se stavljaju čak i još veće neke društvene restrikcije i te norme koje se očekuju da se njih žene kao drže, pa me zanimalo kao jel se tebi to isto sad događa ovaj, u tvojoj karijeri. Pogotovo sad kad si na društvenim mrežama, ne samo u muzici. Je, je, ženama je stvarno, a što se tiče tih predrasuda, jako teško. Ali evo, zato ja bildam pa mogu puno toga prenijeti na svojim leđima, jel? Nije mi problem. Ali znaš šta, ja ti volim. Ja ti stvarno volim kad ljudi ovaj, mene komentiraju. Što više čujemo nakon nekih zajedljivih komentara, to, to mi znači da idem u nekom dobrom smjeru. Tako da, zapravo ti na kraju hejteri budu najveći fanovi. Stvarno, yeah, se što radiš. Znam sve. Mislim, ja, ovo znaš sve. Možda se mi ti hejtera nešto da mi kaš. <laughs> ja ti nisam hejter. Ja sam prse. fan još od Hrvatskog idola. Taj da se ne brilo. Ja spadam u tu, u tu skupinu. Da. Onda možemo opet na podcast. <laughs> da. O, ovaj, Resi meni kod tog fitnessa, jel ga, ra jel, jel ga radiš... Ra radiš li fitness Zbog izgleda ili zbog zdravlja? Što je više? Što ti je veći motiv? Ovako, pa počela sam raditi naravno radi izgleda jer svi ono onak žele bolje izgledati, žele izvući maksimum iz sebe. Ali naravno kad čim se u prvih par tjedana nešto počne mijenjati na tebi, to te tako digne raspoloženje i to te psihički onak počne vraćati u život. Tako da nakon nekog vremena je to preraslo u nešto puno više od fizičkog izgleda. Znači, sad je to lifestyle, to je sad sve, sve nije samo više izgled, sad je to i zdravlje, izgled i, i, i osjećaj zapravo koje dobiješ poslije, osjećaj za sad je to možda čak i obsesija nekakva ili o, o, ovisnost, jer navikla sam se i kad ne odem u teretanu osjećam se kod da taj dan nisam ono pojela ručak ili večeru, češće ne pojedem ručak nego što ne odem u teretanu. I onda, kad odradim teretanu, onda stignem nešto pojest, ali hvala Bogu uvijek imam ovih čokoladica, kuki za od gym bima, mm -hmm. pa onda to nosim sa sobom u džim, tako da evo, nisam nikad još opala u nesvijest bez ručaka, ali bez teretane nakon par dana sam on luda. Može sad jedna, treba mi jedan kontroverzni odgovor od tebe. Oh my god! <laughs> Reci ti meni, je, ovo me zanima, ko je tvoja najdraža izvođačica u Hrvatskoj možda čak i na Balkanu, osim tebe. Kom je najdraži? Ženski izvođač, ko ti je nekakvi najbolji, najdraži na estradi? Ja sam mi mogu to pitanje postaviti onak jučer, da se malo razmislim. Znaš, kako sad reći jednu osobu? Ne, trebam jednu. Ok, ok, reći ću ti jednu. Evo, odmah me je sad pala na pamet, zato što sam od malih nogu slušala prvo nju sa bendom, pa onda kasnije nju, uh, Vana, nju ja cijenim, ima prekrasan glas. Uh, I ja dok još nisam pjevala, dok sam još ono, um, Uopće eksperimentirala sa svojim glasom, uvijek sam vježbala pjevati i pjevala i urlala po kući uh, uz albume Itia. E. Da ja bih rekla da ti ona bila neki uzor u tvom uh, u, u, za tvoju karijeru. Apsolutno, što se tiče Hrvatske i Balkana, Vana mi je bilo broj jedan i onda su bili Mariah Carey, Whitney Houston, one su naravno mm -hmm. internacionalne, ajmo ja reći dive i Celine Dion, znači uvijek nekako na tome počinješ ako, ako si neko ko voli pjevati iz tog, iz te generacije kad su one žarile i palile, znači Celine Dion, Whitney Houston, tu je nekako ono Vana došla i poslije Vana su bile divasice njihom, požavam. A, divasice, da, da, da. Znači, to, to, su, to bi rekla su, da su, da tvoji neki najveći utjecaj bili. Apsolutno su to moje najveći utjecaj. A kod treninga me sad zanima koja ti je najdraža vježba u teretani? Prvo mi reci, prvo mi reci najdraži trening. Prsa, ramena, gluteus, vlako, šta najviše Naravno da mi klasika. da okay. nogu, jer kad odradim noge i gluteus i kad ja to osjetim, onda ono imam feeling da to to da, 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 klasika. To sam, taj samo odgovor ali mislim, volim, volim raditi i leđa, volim da žena ima definirana leđa, a sad ne predefinirana, nemoj mm -hmm. stalno kao govorit kao svaki, svaki, dan pa pauza nikad, a kao nisi ono savršeno definirana, zato što ne želim biti. Znači, ja nekako vjerujem u obline, ja se super osjećam ovako, ono, kako ja volim reći tek, ne volim ići ono, ne volim se sasušiti, ne volim previše smršaviti, nekako onda izgubim iz sebe, tako da to zadržavam, upravo zbog toga ne prestajem jesti čokoladu kad mi se jede čokolada. I treninge radim dosta onako polako, ne radim ono intenzivne treninge da ja sad ono opadam u nesvist, nego ja to lagano, mene je bitno da ja sve odradim, sve vježbe, da ti mišići gore, da se ja ne zapušem sad nešto previše, da ne padnem u nesist tako da... I koja ti je onda najdraža vježba jedno mi daj. Jedna najdraža definitivno najdraža vježba mi je Zato što ono, nekako cijelo tijelo radi i napredovala sam. Imaš osjećaj da možeš napredovati u čučnju, da možeš raditi varijante čučnja. Nije svaki čučan isti, može biti širok, može biti uzak, može biti plitak, visok, nizak, nemam pojma. Uglavnom ima toliko varijanti čučnja da ono, možeš raditi čučan na svakom treningu i te 30 treninga radite različitu vrstu čučnja. Da, to je Ja mislim, čučan je odlična vježba tu bi bili zadovoljni ovi što, što, žele stalno druge vježbe, ali oni bi opet rekli opet radiš čučanje, ali ne kužu da je to variacija na temu. Jel? Pa, ka, da, mislim kad su već kod koji bi kao savjeti dala ženama koje, pošto si im očito ti neki primjer ili ajmo reći, vjerujem da te mnoge žene drže kao zlatni standard što se tiče tog izgleda i fitnessa i svega, kao koji bi ti njima dala savjet kako da treniraju, što da treniraju, što je najbitnije kod treninga kod žena? Najbitnije je prvo zavoljeti trening. Znači, ako ti to ne voliš, neće ti ići. Znači, ako ideš negdje i naporno ti je, moraš naći neki način da ti ne bude naporno. Da li će to biti uh, nekakav training buddy, uh, bio to ženski, muški, nebitno? Da li će biti nekakav trener koji će te uvesti u to? Uglavnom, neko te na to mora navući. Kao što te neko na glazbu mora navući. Znači, kad ti neko pusti prvi album koji nikad nisi čuo u životu nekog benda, da te navuče. Tako te neko mora navući mm -hmm. na trening da ostaneš u tome. I druga stvar je... Nemojte ići u teretanu da smršavite, jer to nije poanta teretane. poanta je onda razlog treba biti? Da budeš fit. A Nada, biti fit, fit ne znači biti mršav. Mislim, naravno, ako si mršav, ako si takve građe, jel, to je cool. Ali sada ljudi koji su se, ne znam, e, udebljali u nekom trenutku života i žele smršaviti, i sad oni oči ići u teretanu da bi smršavili e, i onda ne rade vježbe kao one za bildanje mišića, jer se boje da će se raširiti. Ne. Da, s tim se slažem, da. E, mora se raditi cijelo tijelo, mislim, naravno da ćeš u teretanu da smršaviš ako trebaš smršaviti, ali radit ćeš više kardija, ali ne možeš sad raditi samo kardio, a ne raditi mišiće i ono, atrofiraju ti i sad se ti ono, sasušiš se, mršav si i ono, nemaš ti mišiće, ne, ne, treba, treba raditi mišiće i vježbe za snagu su ono prioritet meni u teretanju. Slađu se, dobro savjet Jel, te sad možemo više očekivati muzike ili fitnessa, što ti je trenutno nekak prioritetnije, što te više zanima, što te više veseli? Jel će biti još, hoće li još bit muzike? Pa znači šta? možemo li neki album očekivati? Pa nikad se ne zna kod mene, kod mene se svašta može očekivati što se tiče glazbe i što se tiče fitnesa. Um, Fitnes mi je ekstremno bitan, to mi je onak dnevna obaveza da. koju si moram napraviti. Jer vidim da jako puno i, i vremena i energije trenutno trošiš na fitness. Vidim da, da, si ušla baš u, dosta u tu cijelu filozofiju tog fitnessa zabavljam i to mi je super i nekako se osjećam bolje about myself e, i nekako kao da imam osjećaj kroz, kroz taj fitness i kroz bavljenim sportom da se pomlađujem, Znači, ono raste mi kosa, trepavice, nokti, sve brže raste nego prije recimo pet godina kad nisam toliko često da, da. išla u teretanu tako da je to stvarno bitno za zdravlje, a što se tiče glazbe, glazba nije bitna za zdravlje, ali je bitna za nekakvo emotivno, mentalno uh, opstajanje na ovoj planeti, tako da ja zapravo se ne bavim toliko intenzivno glazbom zato što mi ne treba toliko intenzivno uvijek ta neka emotivna terapija kroz glazbu, pa onda ja je tako jednom, jednom godišnje. Um, ali evo sad su nekakvi bili dogovori sa Fajom, malo prije sam ga spomenula, da ćemo probati malo češće izbacivati pjesme, možda čak i napravimo neki album, evo nikad se ne zna, ali ne znam, evo stvarno... Za na singlovima. Na singlovima sam za sada, ali s obzirom da to stvarno moja duhovna hrana i voljela bi se malo vratiti ono, na stage sa bendom, iako sad ja isto sviram, malo uvijek je onak često je akustika, nije ono bend i skakanje, ali m, vidim se i u tome još uvijek, mm. tako da evo, ako se desi nekakav album, nemojte se iznenaditi. Čekamo ga. Zna da ga ovi ovaj moji DM-u, frendovi svi čekaju sigurno. <laughs> e... Ja, bu... Ja, koliko ih imam da, da mogu reći izdavačke kuće koliko će... Ću... Može, ja ti da znaš da reći točan broj. Uh, Bližimo se lagano kraju, htio bih te još pitat, uh, koji bi savjet dala mlađoj sebi, sebi od 18 godina ili možda čak svojoj kćeri da ovo gleda? Koji je možda neki savjet koji misliš da bi uh, za život, karijeru, generalno kao mlade osobi do, uh, dobro koristio? Koji savjet? Ajme, majko. Evo što najteža pitanja za kraj, ću mu reći. <laughs> ovaj. Uh, pa ne znam, moj savjet je da ne slušaš previše druge ljude, naravno da slušaš svoje roditelje i tako dalje. Što... da su... dobro si ovo za ako gleda, naravno slušaš roditelje. <laughs> e, naravno sluš, roditelje, ali nekad te ti roditelji onako pokušavaju ugasiti što se nekih stvari tiče, da što se tiče opreza, ali nešto se tiče recimo kad imaš neku viziju budućnosti, pa ono kad te ljudi kojima je stalo do tebe kao pripremaju te na najgore, da se slučajno ne ponadaš najboljem pa se razočaraš. I onda ti ljudi koji te pokušavaju sačuvati od razočarenja, te ljude nemojte slušat, nego što ima vezi da se razočarate u životu? Treba i probati ići glavom kroz, čak i vjerovat ljudima koji ne bi, ne bi trebao vjerovat. Ali zamisli živjeti cijeli život da si skeptičan, da ne vjeruješ ljudima, da ne radiš što želiš raditi samo zato da ne bi bio povrijeđen da ne bi bio razočaran. Ne. Samo radite ono što vam srce kaže uh, i ako tu i tamo budete povrijeđeni, pa Bože moj uh, iz povrijeđenosti i iz padova se uči i samo ustajete još snažniji, uh, believe you me. <laughs> Slažem se. iz da se zapravo nauči više čak nego iz pobjede. Apsolutno, apsolutno. <laughs> uh, hvala ti što si došla. Uh, hvala tebi, <laughs> što si me dočekao, što si me pozvao, evo žao me što ne mogu biti duže, baš je zabavno. Ne, ne veze, drago mi je da smo se uopće uspjeli loviti, da si, da si uopće izvojila vremena da dođeš i što si nam po, potpunila ovu epizodu. Uh, hvala, evo ja sam malo sinoć slavila svoj rođendan, možda se to vidi na, na ovoj snici danas. Ne, nema... ne vidi, se vjerujem. <laughs> o... Energija, da smo se svi dobro zabavili i da evo imate vi sad baciti koji dobar komentar na ovo Imaš li možda nešto za reći ljudima koji te prate, možda za muziku, za nešto, da li mogu ovaj, nešto očekivati? Da li imaš nešto uopće za reći? Pa Ili ti... si rekla sve što se mislila? A, ako da sad krenem reći sve što imam za reći, predugo će trajati. Ok. Ali u svakom slučaju, ostanite svoji, ostanite uh, uporni, energični, ne dajte da vas se niko hold down i uživajte u vikendu. Ako... Hvala ti, da... Marija. <laughs> Ljudi, mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav! Titta!